Da, da. Da, shvatila da sam iskrena osoba. Da. Da. I'm not honest person. You're not? Yes, of course. Da li smo doma koji smo iskrena ličnost? Pa... Da. Znači, zašto da ne? To što ne... Znači, ne lažem, ne pravim ništa, ne pravim ništa što ne treba. Znači, sve si kažem. Da, brutalno, iskrena i previše nekada. Ha, kako bogaš? Da. Da, iskren čovjek si. Sigurno, da. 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 Yes. Pa da, najčešće da. Yes. Sve kogaš.